Stanica Hercegovačke gorske službe spašavanja u Čitluku osnovana je prije 4 godine. Zbog velikog broja turista i hodočasnika koji područje Međugorja i Čitluka posjećuju tijekom cijele godine, potreba za službom spašavanja i više nego nužna. Tomu svjedoče i brojke. Više od 120 intervencija članovi Čitlučke stanice imali su u prošloj godini. Također djeluju i kao dio gorske službe spašavanja Bosne i Hercegovine na području cijele države. Najviše poziva za izlazak na teren prime iz policijskih uprava, od hitne pomoći, vlasnika hotelskog i privatnog smještaja te turističkih vodiča u Međugorju. Nakon što se ti podaci obrade, mi određujemo da li je potraga žurna ili nije žurna, da li je u prvom redu potraga za HGSS, odnosno za GSS ili za policiju. I ako je za nas, mi u tom trenutku okupljamo timove, znači poslanom porukom svim članovima na broj, članovi se odazivaju, nalazimo se na određenom mjestu, tu započinje jedna brza potraga koja se kasnije razvija u veću potragu gdje se odazivaju i ostale stanice i saveza. Rezultati potraga za nestalim osobama su različiti. Nažalost, svaka akcija ne prođe bez žrtava. A ozbiljne velike potrage kojih imamo isto jako dosta su potrage gdje su tu ozbiljni i ozljede znaju biti ozbiljne posljedice, čak i smrtni ishod na kraju. Opasan i dinamičan posao, često na nepristupačnom terenu, velik je ali i uspješan izazov za članice Hrvatske gorske službe spašavanja Čitluk. Znači nismo pošteđene što se tiče terena. Izlazimo u teren po potrebi na potrage, isto kao i svi ostali muškarci. Znači, ne stavlja nas se u drugi plan kao vi ste žene, vi to ne možete, nego nas se gleda kao ravnopravne članice stanice. Iako je ova hrabra ekipa društvu na raspolaganju 24 sata na dan, kao neprofitni i nevladin savez dobrih ljudi, često su prepušteni sami sebi. Pomažu nam, odnosno financiramo se 99% od donacija raznoraznih, većinom savana. Jako puno puta smo apelirali, a ovoga nije do sad puno urodilo plodom, znači prema državi i prema općinama i prema našoj općini, znači da nam malo više pomognu, jer mislim da njihova pomoć bi pomogla isto tako direktno osobi koja treba našu pomoć. Hvale vrijedna donacija je novi dron koji im omogućuje bolji pregled terena za vrijeme akcije spašavanja. Nagrada općine Čitluk za nemjerljiv doprinos u spašavanju života korak je ka boljem razumijevanju njihovih potreba i važnosti njihovog postojanja u našoj neposrednoj blizini.